Posljednje ovogodišnje narudžbe akumulatora rade se u hrvatskoj tvornici Munja. Poslovna godina je pri kraju. No pri kraju je i strpljenje poslodavaca. Ivan Miloloža većinski je vlasnik ove tvornice, većinom orijentirane na izvoz. Godinama vlada upozorava da se prihvati reformi i suzbije neplaćanje. Vlada na bilo koji način mora riješiti nelikvidnost. Čak tu može ići se i u zaduživanje, pa makar ono bilo ad hoc i čak možda i skuplje nego što je, jer u ovom času mora se spasti ono što se spasti može. Tko je za? Nova je vlada to i obećala, ali i niže parafiskalne namete koji koče gospodarstvo. Hrvatsku banku za obnovu i razvoj planira dokapitalizirati i tako poticati izvoz. S druge strane, građanima koji u božićnom i novogodišnjem duhu još i troše, prijete poskupljenja. U planu je i povećanje opće stope PDV-a koja u Hrvatskoj iznosi 23%. To će najviše osjetiti građani, no nova vlada tvrdi da će zaštititi najugroženije slojeve društva. Loše. Pa šta mislite, jel bi volili da vam uzmu više? Trebaju prvo političari sebe iskinuti plaće. Pa negdje moramo, da, ako je to način. To je jednostavno, valjda se može jednostavno napraviti, pa zašto ne? U takvoj sam agoniji da uopće ne razmišljamo o nikakvom PDV-u, osim ovog nula. No razmišljat će ipak i o porezu na imovinu, jer će on zamijeniti postojeću komunalnu naknadu. Najavljen je i porez na dividendu, no odredio bi se neoporeziv limit kod malih dioničara. Hoteljerima ipak predstoji neko bolje vrijeme. Tako se tumače neslužbene najave o smanjenju PDV-a na sve turističke usluge s 23 na 10%. Vlasnik hotela Tomislav Antunović misli da će ta ušteda kompenzirati najavljeni porez na imovinu. To će zahvatiti mene, ja sam vlasnik, imam imovinu i to nije dobro, ali s druge strane mora se uzeti od onoga koji ima. S druge strane će se olakšati, najavljuju da će se smanjiti porez na plaće i na ostale dažbine. I taj dio je odličan. Hoće li se vlada ponašati poput Robin Hooda? Građani još ne znaju. No znaju da ispraćaju tešku 2011. godinu. Ako ničim drugim, barem pjesmom nakratko zaborave da dočekuju 2012. koja bi za njih mogla biti najteža dosad. Ivana Brkić, Al Jazeera, Zagreb.